Općina Jakšić smještena je u srcu Zlatne doline, u središtu Požeške kotline i prostire se na 44,85 četvornih kilometara. Središte općine, naselje Jakšić, smješteno je na blagom brdašcu na cesti Požega-Našice i udaljeno je 7 km od županijskog središta Požege. Nebeska zaštitnica općine Jakšić je Sveta Barbara. Općinu Jakšić uz istoimeno naselje čini još 9 naselja: Bertelovci, Cerovac, Eminovci, Granje, Rajsavac, Svetinja, Tekić, Treštanovci i Radnovac. Općina Jakšić svojim položajem u središnjem dijelu Požeške doline prostire se na plodnim poljima prošaranim mnogobrojnim vodotocima. Danas općina Jakšić po popisu stanovništva iz 2011. godine ima 4087 stanovnika koji žive u 10 naselja. Većinsko stanovništvo su Hrvati. Od 2005. godine općinu u kontinuitetu vrlo uspješno vodi općinski načelnik Ivica Kovačević. Samo u posljednjih nekoliko godina u ovu malu općinu radišnih ljudi uloženo je više desetaka milijuna kuna. Ravnomjerno se ulagalo u gospodarstvo, primarno u poljoprivredu, odgoj i obrazovanje, vatrogastvo, sport, kulturu i udruge. Na taj način svaki je stanovnik ove općine dobio mogućnost aktivnog uključivanja u život svoje sredine. Pri tome se itekako vodila briga o ravnopravnom trošenju sredstava, kako u samom općinskom središtu, tako i u najmanjem od ukupno 10 naselja općine Jakšić. U tijeku je tako izgradnja vodovodne mreže i sustava odvodnje te pročišćavanja otpadnih voda u naseljima Cerovac i Granje. Dugo je to očekivani projekt vrijedan 8,6 milijuna kuna. Za potrebe 115 domaćinstava u ova dva naselja bit će izgrađeno nešto manje od 4 km kanalizacijske mreže, uređaj za pročišćavanje voda te 2708 metara vodovodne mreže. Za aktivnosti mještana uređen je društveni dom, čija se potpuna obnova planira u 2022. godini. Cerovčani su za svoje najmlađe uredili dječje igralište, za što je iz općinskog proračuna izdvojeno više od 220.000 kuna, a posebno su ponosni na energetski obnovljenu područnu školu. U novom je ruhu zasjala i područna škola u Rajsavcu, čija je obnova vrijedna više od 465.000 kuna, od čega su evropska sredstva oko 260.000. Hvale vrijedna milijunska investicija je nogostup kroz naselje Rajsavac uz državnu prometnicu u dužini od 900 metara. Vrijednost ovih radova iznosila je 1,5 milijuna kuna, od kojih je 700.000 osiguralo Ministarstvo unutarnjih poslova, a ostatak je izdvojen iz proračuna općine Jakšić. Više od 500.000 kuna investirano je u temeljitu obnovu mjesnog doma. Asfaltom su presvučene i najprometnije ulice, u naselje je postavljena rasvjeta, a u planu je njezina zamjena suvremenom LED rasvjetom. Ove je godine posebno svečano obilježeno pola stoljeća nogometnog kluba Dinamo Rajsavac. Mještani s ponosom pamte nogometni susret s veteranima zagrebačkog Dinama. Ispunjena je i dugogodišnja želja mještana Bertelovaca i Tekića, gdje je izgrađena vodovodna i kanalizacijska mreža, a potom je asfaltiran kolnik kroz ta naselja u dužini od 3,5 km. Time je značajno poboljšana kvaliteta života tamošnjim stanovnicima. U oba naselja obnovljeni su mjesni domovi. Ukupna vrijednost radova energetske obnove doma u Tekiću je oko 600.000 kuna, dok je uređenje doma u Bertelovcima koštalo gotovo 400.000 kuna. Mještani Tekića posebno su ponosni na novo ruho svoje područne škole, u čiju je obnovu uloženo više od 500.000 kuna. 215.000 kuna općina Jakšić investirala je iz svog skromnog proračuna za novu LED rasvjetu u Bertelovcima i Tekiću. Osvjetljena je i Svetinja, u kojoj je izgrađeni sustav odvodnje otpadnih voda koji se spaja s Eminovcima. Vrijednost tog projekta je 1,2 milijuna kuna. Među prvim obnovljenim područnim školama u općini Jakšić je ona u Treštanovcima, čija je obnova vrijedna 365.000 kuna. Za sigurniji dolazak mališana u školu u tijeku je izgradnja 1900 metara nogostupa vrijednosti 1,5 milijuna kuna.
sanacija kolnika, asfaltiranje ulica, izgradnja nogostupa, mosta i autobusnih stajališta samo su neki od projekata realiziranih u Eminovcima, drugom po veličini naselju u općini Jakšić s 220 domaćinstava, odnosno 740 stanovnika. Eminovačke su ulice među prvima u Požeštini osvjetljene sa suvremenom LED rasvjetom, odnosno 126 LED lampi postavljenih u dužini od 5980 metara, čemu je prethodila cjelokupna rekonstrukcija niskonaponske električne mreže. Za veću sigurnost u prometu, ponajprije pješaka i učenika, izgrađen je nogostup za što je iz proračuna izdvojeno 900.000 kuna. U bliskoj budućnosti u planu je spajanje nogostupom Eminovaca i Požege. LED rasvjeta će tijekom 2022. godine biti postavljena i u Radnovcu, gdje se do sada ulagalo uglavnom u cestovnu infrastrukturu i uređenje mjesnog doma. Općinsko središte Jakšić, zahvaljujući sustavnom ulaganju u svim segmentima života, danas je mjesto ugodnog življenja. To potvrđuje pozitivna demografska slika, pa je Jakšić u nekoliko navrata na nacionalnoj razini istican kao svijetli primjer hrvatske budućnosti. Postojeći dječji vrtić u čiju je izgradnju uloženo više od 6 milijuna kuna i koji pohađa oko 100 djece, za jakšićke mališane, na radost svih, postao pretjesan. Stoga je u pripremi nadogradnja vrtića s povećanjem kapaciteta za tri skupine vrtićke i jasličke dobi. Izgradnja vrtića zasigurno je projekt koji općinski načelnik Ivica Kovačević nerijetko ističe kao jedno od svojih najvrijednijih ostvarenja. Ne samo da je riječ o suvremenoj građevini s izrazito visokim pedagoškim standardima, nego je vrtić simbol zaloga za budućnost opstanka Jakšića i svih njegovih mještana. Kako bi potaknula mlade obitelji na ostanak u svojoj sredini, općina u proračunu redovito planira sredstva i za novorođenu djecu. A da ulaganje u budućnost ne završava izgradnjom vrtića, potvrđuje i kontinuirana briga o djeci školskog uzrasta. Općina iz svog proračuna svake godine izdvaja novac za kupovinu radnih bilježnica za sve učenike osnovne škole Mladost Jakšić, kao i za informatičku i drugu opremu. Poput svih područnih škola u općini Jakšić, matična škola je energetski obnovljena, za što je utrošeno više od 5 milijuna kuna, pa tako škola danas ima sve uvjete primjerene 21. stoljeću. Unatoč skromnom izvornom proračunu, općina Jakšić stipendira studente sa svog područja. Ne izostaje ni briga o najstarijima. U planu je tako izgradnja doma umirovljenika, za što je već osigurano građevinsko zemljište. Izgradnja gospodarske zone Jakšić pokazala se kao pun pogodak, što potvrđuje i podatak o trenutačnim ulaganjima privatnih poduzetnika većim od 4 milijuna kuna, uz dodatna ulaganja u narednom periodu od gotovo 5 milijuna kuna. U sklopu gospodarske zone je i reciklažno dvorište, gdje korisnici javne usluge prikupljanja miješanog komunalnog otpada mogu potpuno besplatno dovesti i zbrinuti više od 40 vrsta otpada. Malo koja općina ulaže u vatrogastvo poput Jakšića. U sklopu višemilijunske investicije izgrađen je vatrogasni toranj i dograđena garaža za smještaj vatrogasnih vozila, te prostor za vatrogasce i druge korisnike doma. Time se stvaraju preduvjeti za obuku mladih vatrogasnih kadrova, čime će se postići bolja spremnost i efikasnost vatrogasaca u ugrozama. A upravo takvoj jednoj ugrozi svjedočili smo u lipnju ove godine, kada je olujno nevrijeme uništilo brojne obiteljske domove i poljoprivredne površine, posebice mještana Treštanovaca. I u ovoj nevolji općina na čelu s načelnikom Ivicom Kovačevićem je poduzela sve kako bi se posljedice ove katastrofe ublažile, a život mještana što prije normalizirao. U sklopu redovitih infrastrukturnih radova obnovljeno je krovište općinske zgrade, saniran kolnik i izgrađena pješačka staza u Stepinčevoj ulici u dužini od 750 metara. Vrijednost radova iznosila je 1,2 milijuna kuna. Na području cjelokupnog naselja Jakšić postavljena je LED rasvjeta, sanirani su kolnici, rekonstruirana dotrajala vodovodna mreža te asfaltirane brojne ulice. U pripremi je izgradnja kružnog toka u središtu Jakšića s obzirom na izrazito gust promet državnom cestom prema susjednoj županiji. Već
Već nekoliko godina Jakšić je poznat po višednevnoj manifestaciji Pjesmom u jesen. Riječ je o smotri folklora u kojoj redovito sudjeluju brojna kulturno-umjetnička društva iz cijele Hrvatske te Bosne i Hercegovine. Nositelj ove manifestacije je Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Slavonija s desetljećima dugom tradicijom. Prepoznatljivosti kulturno-umjetničkog života u Jakšiću posebice doprinose članovi Matice Slovačke Kukučin Kuntarić. Uz kulturno-umjetnička društva u općini djeluju različiti sportski klubovi i udruge poput nogometnih, lovačkih i ribolovnih. Njihov rad općina potpomaže u okviru svojih proračunskih mogućnosti. Svi ovi projekti i investicije samo su manji dio svakodnevnog ulaganja u bolju budućnost žitelja općine Jakšić i preduvjet njihova ostanka u srcu Zlatne doline.